Hvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji, i dobrodošli u emisiju Izdvojeno. Centar za duhovnu pomoć zajednice Molitva i riječ obilježio je 30 godina djelovanja i rada. Zahvalnu svetu misu na blagdan Gospe od duhovne pomoći u župi Svetog Josipa na Trešnjevci preslavio je velečasni Marko Kovač, duhovnik područne zajednice Molitva i riječ Zagreb. Povod je ovo da vam približimo rad tog centra, ali i drugih koji su se osnivali diljem Hrvatske i da malo još jednom se prisjetimo svega onoga u čemu nam, kako seminari za evangelizaciju, odnosno nova evangelizacija i hagioterapija, pomažu, kroz što zapravo se i mi sami možemo obogatiti i nekako lakše proći kroz ova vremena i sve brige koje nas pritišću. Stoga drago mi je da u studiju mogu pozdraviti Ivicu Lulića, predsjednika Matične vrhovne uprave zajednice Molitva i riječ. Hvaljen Isus i Marija i dobro nam došli. Lijepa i hvaljen Isus i Marija. Također i pozdrav našim dragim gledateljima. Evo, napomenut ću još samo na početku da će nam se telefonom uključiti kasnije kroz emisiju i gospođa Silva Vrdoljak, mentorica u hagioterapiji zajednice Molitva i riječ, kao i Lana Poljak Branisavljević, hagioasistentica u Centru za duhovnu pomoć Zagreb. Evo, nekako krećemo od ovog Centra za duhovnu pomoć koji je obilježio lijepih 30 godina djelovanja, a sve ono što podrazumijeva tih 30 godina, evo, možemo ukratko malo se svega prisjetiti uz vašu pomoć. Pa, ova obljetnica je jedan povod da nekako se sjetimo zbilja te cjelovitosti koja je ostala nekako kao plod jednog života profesora Ivančića, koji je započeo nekako novu evangelizaciju i seminare nove evangelizacije. I polako iz te prakse njegovog djelovanja počela se obnavljati crkva. Možemo reći da je on postao poznat najprije u Hrvatskoj, a onda i u inozemstvu, upravo po tome. I upravo u trećem razdoblju seminara se nalazi takozvano razdoblje čišćenja i prosvjetljenja. I tu je jedna točka, jedna četvrta točka, liječenje, molitva za unutarnje liječenje. Iz toga se zapravo potrebe da ne samo da se čovjek ispovjedi, ne samo da se obrati, ne samo da se opredjeli za Isusa Krista, nego da i postane zdrav, i to duhovno zdrav. To znači da ne ponavlja neke stvarnosti, jer mi kršćani se obično ispovjedamo, pa opet ponavljamo stvari. Međutim, te rane grijeha, često se čuje u molitvama crkve, iscijeli nam rane naših grijeha. Znači, grijeh ostavlja uvijek neku ranu. Ovisnost ostavlja ranu. Znači, naše duhovne sposobnosti zapravo stradavaju i mi to mogli bi reći time nekako podrazumijemo da se tu čovjek može sam izboriti. Međutim, često puta vidimo da unatoč našim odlukama, unatoč našim priznanjima, da se čovjek ne mijenja. Upravo iz tog trećeg razdoblja izišla je potreba da su mnogi ljudi zapravo tražili individualne razgovore, zapravo tamo se moli. Ali to je molitva koja pomaže, odnosno to je ona milosna stvarnost koja pomaže nama kršćanima. I polako tu je profesor počeo istraživati kako pomoći. Postavio se pitanja, ako Isus Krist došao za sve ljude, ne samo za kršćane, a jest došao za sve ljude, za svakog čovjeka, time što se zbilja sjedinio sa svakim čovjekom, utjelovio se i njegov spas zbilja pripada svim ljudima. Prema tome, i u ostalom, Isus Krist je 3 godine navještaju liječio srca slomljena. Prema tome, iz toga je on zaključio da mora postojati način da pomognemo svim ljudima, jer svaki čovjek ima od stvoritelja duhovnu dušu, udahnutu u času začeća. Prema tome, ta duhovna duša je stvarnost, to su duhovni zakoni upisani u dušu čovjeku. I tu se zapravo, mogli bi reći, začela hagioterapija. Ona je nastala iz, profesor će reći, ona se rodila iz tabernakula, iz klanjanja, iz dubokog njegovog obraćenja. Znači, vidio je da kršćanska vjera, jedan njegov naslov, jedna knjiga njegova kaže spašava i liječi. Dakle, ne samo spašava, nego i liječi. To je možda ono što nekad zaboravljamo. Kao da je to dakle, zbilja nema. To je nešto duboko, duboko, usudio bi se reći, kršćansko za svijet. Ali to znači za sve ljude.
Evo, u tom kontekstu su pojedini ljudi poslije misa koje on ima u Frankopanskoj svako jutro dolazili na razgovore gdje bi za njih molili. Pa smo onda neformalno se okupljali, recimo u Selskoj, jedna skupina ljudi. Sve to bilo nekako onako neformalno. 90. godina smo zapravo stvorili udrugu Centra za duhovnu pomoć ovdje u Zagrebu, koja je počela s ovim djelovanjem organizirano, jedno 6 osposobljenih ljudi je odmah počelo raditi, ali o tom će više oni koji su daleko. Ja mogu reći da sam bio na početku upravo među tom neformalnom skupinom koja je radila s ljudima i zapravo mogu reći isto to da osobno to na sebi sve primjenjujemo, ovo o čemu ćemo razgovarati. E sada, kada kažemo da zapravo je to namijenjeno svima, ne samo kršćanima, ali kršćani naravno trebaju i dalje razvijati, kao što ste rekli, duhovne sposobnosti određene smo dobili, ali koliko radimo na njima, koliko smo ih svjesni, koliko ih produbljujemo, koliko produbljujemo odnos sa stvoriteljem. To je sve nešto što na čemu trebamo puno raditi. A opet, s druge strane, kako, na koji način hagioterapija djeluje u tom smislu prema onima koji nisu vjernici, a došli su ovdje po pomoć. Kako se zapravo, što se tu onda događa? Dva su temeljna lijeka u hagioterapiji. Jedan je lijek za kršćane, to je Isus Krist. Prihvaćanjem Isusa Krista mi ne samo da prihvaćamo njega nominalno, nego tu se pretpostavlja da obraćenjem se povezujemo s njim. Dakle, to najprije liječi nas kršćane. Jer zapravo mnoštvo kršćana je neozdravljeno i jer život nam svjedoči da nismo ozdravljeni. Jer ima toliko tih znakova koje o tom govore, možda to nije sad tema ovog časa, međutim, ozdraviti kršćane, to znači ozdraviti društvo u kojem oni djeluju, žive, a to se vidi po svemu, nekako po našoj prisutnosti u društvu, kao da je to kršćanstvo koje je nekako svedeno u privatnost ili nije sposobno mijenjati društvo, ili nije sposobno donositi pravedne zakone, nije sposobno bez zakonja nekako maknuti u stranu. Dakle, to svjedoči da nešto s kršćanima nije u redu. Ako smo mi duša svijeta, onda što je sa tim svijetom, pitam se. A onda, s druge strane, svaki čovjek želi zapravo dobro. Drugi lijek u hagioterapiji je odluka za dobro, odluka za bitak, možemo reći ona filozofska, mogli bi reći slika Boga, kako ga filozofija naziva, to je Bog. Međutim, u kršćanstvu, ili bitak bolje reći, a u kršćanstvu ga Isus objavljuje kao Boga Oca. Jel? Mi znamo da je to Bog Otac. Međutim, ako ljudima pokažemo da su temeljne odlike bitka da je on dobar, istin, lijep, jedan. Znači, to je nešto što je univerzalna stvarnost. Dakle, možemo reći, spoznajemo znanstveno da postojanje nije izmislio čovjek. Postojanje ili bitak je oduvijek. Prema tome, time što se čovjek odlučuje za ono vječno, to znači odlučuje se za najvišu razinu duha, on se odlučuje zapravo za dobro. Prije ili poslije, kad se čovjek odlučuje za dobro, za ljepotu, za istinu, za jedno ili jednotu, za ljubav, on zapravo prije ili poslije će naći onoga koji je to u njega stavio. Cijelo ovo vrijeme od kako nam se nametnula ova pandemija, poslije toga potres i sve ove krize o kojima pričamo, pokušavamo i kroz ovu emisiju zapravo ostati na pravom putu, govoriti o onim lijepim i pozitivnim stvarima i naravno o samoj vjeri i u tom da trebamo ostati, dakle, uz Boga. Ono što sam htjela pitati, i sami ste spomenuli taj problem, odnosno očito postojanje problema, da mi ipak nekako smo uspjeli se i sami uvjeriti u to što nam se nameće izvana, da ta naša vjera, da sve to dobro u što vjerujemo i što pokušavamo živjeti, ipak treba ostati u naša četiri zida. Na koji način se ponovno probuditi, razbuditi, djelovati? Kako nam u tome pomažu nova evangelizacija i hagioterapija? Pa, možemo reći da je nova evangelizacija nekako nešto temeljno što oživljava čovjeka. Ako mi oživimo kršćane, onda će oživjeti svijet u kojem kršćani žive. Oživjet će društvo u kojem djeluju. Oživjet će struktura gdje se oni nalaze. Znači, obitelj pa nadalje. Od onog osobnog poziva pa do svih mogućih mjesta na kojima se mi nalazimo. Znači, možemo reći u tom kontekstu oživjeti kršćane. Pomoći kršćanima da budu
autentični, uvjereni i uvjerljivi, a to znači, ja bih rekao ovako, pape će reći Evropa se mora vratiti Isusu Kristu. Evropa bez Isusa Krista je apstrakcija, kao i svijet bez Isusa Krista je nerazumljiv i neshvatljiv. Ta Evropa je nastala na kršćanskim temeljima i kršćanskim korijenima. Prema tome, identitet Evrope je zapravo kršćanstvo. A kršćanstvo je Isus Krist, to nije religija. To je osoba, to je povjerenje osobi. U susretu s Isusom Kristom čovjek ne može ostati isti. Tu je nastala kultura života, kultura ljubavi, civilizacija života. Dakle, to je kršćanstvo stvaralo. Taj otpad od te civilizacije. Znači, da je kršćanstvo postalo nominalno, da je ono postalo religija, upravo svjedoči upravo to da kršćanstvo više nije sposobno, ne kršćanstvo da nije sposobno, nego kršćani koji tako pristupaju Isusu Kristu nisu sposobni stvarati, biti svjedoci. Jer ovo vrijeme traži svjedoke, ili ćemo biti svjedoci ili nas neće biti, možemo reći. Tako da ta nova evangelizacija ili ono što mi kažemo različitim imenima kako to pape nazive nova evangelizacija, autoevangelizacija, reevangelizacija kršćana. Znači oni koji su primili sakramente, ali se nikada njihova sloboda nije opredijelila za ono što su, što mi sakramentima smo primili kao, mogli bi reći, kao sjeme. Znači to, ili su to paketi koje nismo raspakirali. Znači, ako se radikalno, osobno ne opredijelimo za Isusa Krista, mi zapravo imamo blago, kapital od kojega nitko ne živi, ni mi, ni netko drugi. Dakle, to je taj manjak autentičnosti. Nije u pitanju Bog, nego u pitanju čovjek u svojoj slobodi. Jer taj etički relativizam koji ulazi u kršćane, taj individualizam, ta ne znam ja, to svođenje duhovnosti na nešto što se zapravo, ajmo reći, isto tako troši ili što je potrošno, nekakvu intimističku duhovnost, to ne znači otkriti onu snagu koja je kadra odrediti cijeli život. Iz toga možemo reći da mnogi ljudi tragaju za liječenjem svoje duhovne duše. Jer kad kršćani otpadu od kršćanstva, onda oni traže nove religiozne pokrete, onda oni traže sekte, onda oni upadaju u ono što nudi novi svjetski poredak. Onda ideologije zapravo postaju moćne. A mi moramo biti svjesni u kojem mi okruženju živimo. Evropa je neoliberalna. Zemlje koje su izišle iz komunizma, također iz ideologija. Pitanje je da li smo mi zreli u okolnostima demokracije za jedno osobno kršćanstvo, iskustveno kršćanstvo. To zahtjeva novu evangelizaciju. Ali još puno drugih razloga, puno ima znakova vremena koje nas upravo podsjećaju da nam je potreban jedan temeljit obrat. Pa uostalom, uvijek se to u povijesti nekako tako odvijalo. Kad su se ljudi opredijelili za hedonizam, pa propadale su čitave države, čitava carstva. I zašto baš izbjeglice navaljuju, ja bih postavio jedno pitanje, zašto navaljuju u Europu? Pa zato što Europa više nema svoga iznutra ni čvrstoće, ni jasnoće, ni identiteta. Dakle, kad su narode osvajali Rimsko carstvo? Onda kad je Rimsko carstvo bilo iznutra, nije ga bilo, raspušteno, totalno uživalačko i gotovo. Nije imalo svoj profilni identitet. Prema tome mogli bi reći da i u tom kontekstu nova evangelizacija zbilja često puta polazi od prvog navještaja. Mi pretpostavljamo da se taj prvi navještaj dogodio. Kerigma nije se često puta dogodila. Mi zalijevamo nešto što nije čak ni zasijano. Ili ostajemo, kako kaže Ivan Pavao II, na nivou djetinje kateheze. Znači, ostajemo na nekoj djetinjoj dobi. Ili smo odvojili svoj profesionalni život od naš duhovni život, ne prati naš profesionalni život. Ako se razvijamo u profesijama, a kako to da ne razvijamo svoj duhovni profil, mogli bi reći, kako to da ne možemo s djetinjim spoznajama nositi odgovornost u svojim zanimanjima, zvanjima. To se vidi iz rastave brakova, to se vidi iz načina života, nedonošenja odluka, to da mnoštvo mladi uopće nije sposobno za odluke itd. Znači, događa se jedna nemoć, dakle, koja prati čovjeka. Ne da je čovjek sad nekako posebno zločest, nego postaje ovisan, postaje neslobodan. Znači, to su sve nekako znakovi da nas nešto drugo određuje. Mogli bi reći da jedna epigenetika okoline je strašna. Znači, znanstvenici će reći nije odlučujući genom, nego odlučujuće ono što ljude određuje, što upijaju. Prema tome,
možemo reći iznova pitanje da li taj navještaj kršćanski je autentičan, da li on stiže do brojnih ljudi. Je li crkva previše, mogli bi reći, ili kršćanstvo se zatvorilo Isusa u liturgiju? A Isus pripada, rekao bi, čitavom javnom prostoru. Tražimo li mi doista rješenje ili se samo pretvaramo pa uzimamo onoliko koliko nam u tom trenutku paše i ovo što ste rekli, koliko smo toga doista primili, a koliko su ostali, ovo je lijepa usporedba, zapravo zanimljiva, neotvoreni, neraspakirani paketi. Možda će se neko zapitati kako smo sada od nekih na izgled dnevnih i manjih problema došli na ovu širinu, međutim, to su neki uzroci svih onih tegoba koje nas onda svakodnevno prate, nekad su one malo veće, nekad malo manje. O njima će nam isto tako više znati reći i naša sljedeća sugovornica koju sam već ranije najavila. Dakle, Lana Poljak Branisavljević, HGO asistentica u Centru za duhovnu pomoć u Zagrebu. Hvaljen Isus i Marija, čujemo se. Hvaljen Isus, čujemo se. Lijepi pozdrav vama u studiju, a posebno gledateljima vaše emisije. Evo, drago mi je da vas možemo čuti. 30 godina je iza Centra za duhovnu pomoć. Vi ste tamo aktivni kao HGO asistentica sada već oko 10 godina, čini mi se, koliko sam uspjela shvatiti iz našeg ranijeg razgovora. No i vi ste zapravo došli tražeći rješenje za određene probleme, a onda se kasnije i aktivirali kada ste uvidjeli koliko je to za vas bilo dobro i korisno. Je, evo baš tako. Evo ja sam negdje u naš Centar za duhovnu pomoć došla lutajući isto tako u svojim životnim mukama i poteškoćama. Kao srednjoškolka sam se susrela sa strahovima, paničnim napadima koji su me zapravo totalno paralizirali u mojem funkcioniranju. I evo, uz sve nekakve druge terapije i sve što sam probala i doživjela zapravo više manje neuspjeh, nekako sam došla i do hagioterapije i centra i ostala. I volim uvijek reći da evo, bez hagioterapije i zajednice molitva i riječ, seminara za novu evangelizaciju koju je profesor tada isto držao na Šalati, zapravo ne znam gdje bi bila danas. I o tome volim zaista svjedočiti ljudima koji dođu u centar, koji su u sličnim ili istim mukama kojima sam ja tada bila, da zapravo evo itekako je hagioterapija djelotvorna i evo, konkretna, jasno primjenjiva u našoj svakodnevici. Možemo li očekivati neke doista velike promjene u našim životima ako se samo zadržimo na rješavanju onih nekih svakodnevnih problema koji nas muče? Vi ste spomenuli napade panike. Nisu to male stvari, dakle ne mislimo njima na taj način. Međutim, to je možda nešto što je tek na površini svega onoga iznutra što je izazvalo takvu situaciju. Dakle, je li dovoljno ostati na tome da riješimo takav problem ili nam hagioterapija i nova evangelizacija nas usmjeravaju na jedan drugačiji put? Baš to što ste rekli. Ti simptomi, mi to tako kažemo, s kojima ljudi dođu u naš centar ili muke s kojima dođu i na naše seminare, zapravo su samo površine. To je samo jedan signal da nešto nedostaje. I upravo je u tome i ljepota hagioterapije da zapravo otkriva gdje je to uzrok te muke, te patnje, te boli koji čovjek nosi. Pa i cijeli život, nažalost, evo, dođu ljudi koji možda i cijeloživotne patnje svoje nose i nekako guraju svojim snagama kroz život. Kad čovjek dođe do jednog zida i shvati da te njegove bitke sa tim svakodnevnim poteškoćama ne urode plodom, odnosno da više ih nema snage nositi, ja bih rekla onda čovjek zavapi onako iskreno i potraži evo hagioterapiju. Mi se svakodnevno borimo sa tim malim svojim poteškoćama, ali dogod čovjek ne učini temeljni zaokret svoga života, a to je ono što ćete čuti i u našem centru, a i na našim seminarima, dogod ne učiniš taj temeljni zaokret svoga života i shvatiš tko je to tvoja prva ljubav, temelj iz kojeg si potekao, ko je taj čvrsti temelj tvoje egzistencije,
dok ne otkriješ da si ljubljen, da si željen, da tvoj život ima svoj početak, znači ti si iz jednog izvora krenuo i da tvoj život nema kraja, dok ne otkriješ ljepotu svoje duhovne stvarnosti, svoje duhovne duše, kako hagioterapija kaže, stalno ćemo se iznova i iznova vraćati na te naše evo, svakodnevne muke. Jer mi živimo u svijetu koji, kako je naš profesor reći, je logor. Mi smo na putu i uvijek će biti poteškoća. I zato hagioterapija bi ja rekla kao daj nam alat i snagu kako hodati kroz taj život. Kako ne dozvoliti da nas te situacije u potpunosti paraliziraju, nego da izgradiš jedan ispravan temelj svoga života, da prihvatiš, ja bih rekla, uzde svoga života onako u svoje ruke i otkriješ kolika je snaga duha u tebi. Što su sljedeći koraci nakon, evo radite redovito sa dakle, korisnicima, odnosno osobe vam se javljaju često. Koliko je zapravo, evo sad da se vratimo na ovu krizu, pandemiju i tako dalje, jesu li sada pozivi češći, na koji način sada funkcionirate, imate li, jesu li isplivali neki drukčiji problemi, druge vrste nego što su bile prije ovog cijelog razdoblja? Pa ja bih rekla da čovjek uvijek u sebi nosi te nekakve temeljne strahove, temeljne nesigurnosti svoga života. Znamo da, evo, ako uzmemo samo primjer depresije, da ona unatoč napretku i svih mogućih psihoterapijskih pravaca i farmakologije i napretka medicine, nažalost ti brojevi samo su sve veći i veći. Sigurno da je ova situacija potaknula da neke stvari koje u sebi unutar nas zapravo nemamo razriješene i nemamo zaista te temelje na kojima stoji naš život i taj oslonac nekako možda temeljimo u nekakvim materijalnim stvarima, u svojim sigurnostima svoga posla, svoje obitelji, zdravlja, čovjek zaista tada doživi da se nalazi na jednom nesigurnom tlu. I sigurno da i ova cijela situacija i sve što se događalo ove godine i od pandemije, potrese i tako dalje, da je potaknulo neke stvari. Ali, ja kažem, nije to nužno loše, to je čak i dobro. Da čovjek vidi gdje je, da zaista čovjek vidi u što vjeruje. Ti temelji na kojima on gradi svoj život. Tako da evo, mi smo od kad je krenula pandemija i evo i ta situacija s potresom, mi smo se nekako organizirali jer smo shvatili da zapravo ljudi više nego ikad će trebati zapravo pomoć. Tako da smo otvorili i jedan telefonsku liniju, naš centar za duhovnu pomoć radi znači svaki utorak, četvrtak i subotu od 18 do 20 sati je otvorena linija za evo, baš svakoga koji je u potrebi, koji je u strahu, koji ima evo, bilo kakvu krizu svoga života i evo, slobodni ste nazvati. Ali isto tako brojni centri za hagioterapiju u Hrvatskoj su isto tako otvorili svoje linije, tako da je zapravo od 0 do 24 smo pokriveni. Znači u bilo kojem trenutku evo, možete nazvati i dobiti nekoga od hagioasistenata. Sve te informacije o brojevima telefona, o terminima i radu svih centara u Hrvatskoj možete vidjeti na našoj stranici www.zmr.hr. Isto tako i na našoj stranici našeg centra www.cdp.hr. A evo, dragocjeno je vidjeti i bitne sadržaje važne i na našem portalu www.hagio.hr. Evo, gdje su isto sve informacije ovoga vezano za hagioterapiju. I sad ono što sam vas htjela ranije pitati, kako najčešće završavaju te priče kada dođete sa korisnikom do rješenja, kada uspijete nekako nadvladati, bilo da su to bili određeni problemi, nesuglasice s drugima, strahovi ili nešto drugo, kojim putem, da tako kažem, te osobe tada odlaze? Pa ja bih rekla da je to jedna posebna radost života. To je ono kada si otkrio tko si. To je ona istinska radost kada tvoj život više nije isti i ne može biti isti. Ja bih rekla evo iz svog osobnog iskustva
Hagioterapija zapravo mijenja čovjekov pogled na život. To nije nešto što ćemo mi povremeno nekako uzeti kao nekakvu samopomoć ili nešto tako. Ne, ona zaista dovodi do jedne temeljne promjene i ti jednostavno u svakom aspektu svoga života doživljavaš promjenu. I ona postaje dio tebe, ja bi tako rekla. Ta svijest o prirodnom moralnom zakonu koji je u nama. I ti jednostavno imaš jednu jasnoću. Kojim putem sada ići dalje? Što ako dođe neka kriza? Jer kriza će uvijek u životu biti. Mi smo ljudi koji smo u odnosu prema drugima uvijek. Mi imamo svoje poslove, svoje interakcije, svoje uspone i padove, bolje i loše dane. Jel tako? Tijelo nas u krajnjoj liniji, evo, dođe jedna bolest, pa nas nekako to uzdrma. Dakle, to ne znači da u životu više neće biti nesigurnosti, to ne znači da neće doći strah, to ne znači da neće doći do nekakve razmirice. Ali čovjek kada shvati tu duhovnu logiku, on sasvim drugačije prema tome pristupa. On jednostavno više ne reagira jednako. U njemu se dogodila promjena i ta promjena se onda reflektira i na moj brak, i na moju obitelj, i na moje radno mjesto, u krajnjoj liniji i na šire društvo. Zato govorimo i o mikroterapiji i makroterapiji. Lana, hvala vam najljepša što ste se uključili u ovu emisiju i bili nam i ovim putem zapravo gost. Hvala vama, lijepi vam pozdrav. Srdačan pozdrav, svako vam dobro. Kada kaže Lana ovu duhovnu logiku, koju mi to logiku, svi mi koji se nismo još zaputili evo, možda netko nije mislio da mu je potrebna hagioterapija ili misli da je stvarno dobar vjernik i ne treba sudjelovati na nekom seminaru nove evangelizacije. Redovito ide na misu, moli se, nema nekih većih problema. Nije možda uopće bio na bilo kakvom drugom seminaru, bilo da se radi o nekoj duhovnoj obnovi ili slično. Je li to dobar put? Je li to dobro shvaćena duhovna logika? Evo kako je naša sugovornica to rekla. Ili tu zapravo se krije možda kakva zamka? Pa, prava duboka duhovna logika čovjeka ne ostavlja tamo gdje on jest. Duhovni život je zapravo stalno propinjanje. To nije samo zadovoljstvo. To nije okrenutost nekakvim lovorikama pa da čovjek kaže ja idem redovito na misu, ja se ispovjedam, ja sam zapravo dobar. Dragi Bože, izvoli to uzeti ozbiljno na znanje. Dakle, otprilike to bi bilo ono ko farizej u hramu. Jel, ja ti dajem milostinju, ja sam redovito u hramu, ja idem... Dakle, ta logika nije logika kršćanina. To nije ni logika čovjeka u svijetu čak. Jer jedan kreativan čovjek stalno ostavlja ono dokle je stigao. Dakle, čovjek koji uopće nije religiozan, a kreativan je. Jedan umjetnik, jedan književnik, jedan pisac, jedan, ne znam, čovjek koji na bilo koji način želi biti stvaratelj. Prema tome, kršćani nemaju pravo na samodostatnost, ni na samodopadnost, niti na nekakvu pasivnu spašenost. Dakle, taj duhovni život je zapravo stalno obraćanje. Znači, ne mogu ja stati ako se razvijam. Ako imam neku ambicioznost u svom životu, onda bi bilo normalno da imam rast u duhovnom području, jer duhovnu dimenziju obično ne poznajemo. Mi poistovjećujemo religioznost i duhovni život. Duhovni život duhovne duše je daleko širi od našeg religioznog života. Religioznost je samo jedan segment duhovnog života. A što je sa umom? Što je sa kreativnošću? Što je sa stvaralaštvom? Što je sa, ne znam, naš življenjem našeg identiteta, spolnosti i tako dalje, braka? Dakle, svako područje zahtjeva zapravo svjetlo. Drugim riječima, nije dosta imati zdrave oči, nego moraš imati svjetlo u kojem vidiš svaki aspekt svoga života. Čovjek je cjelina. Problem je što smo mi kršćanski život sveli na religiozni život. Religioznost je jedna naša intima, odnosno naš kršćanski način življenja je jedna naša duhovna intima. O intimi ne pričamo, ali plodovi se moraju vidjeti u životu. Ako ih nema, nešto ne štima s tim našim duhovnim životom. Znači, da ili smo formalno, znači postoji jedan kršćanski ateizam, gdje mi zapravo ne pristajemo na logiku koju donosi Isus. Prema tome, dokumenti crkve, pape, gotovo svi govore, nitko se u crkvi Isusa Krista ne može smatrati izuzetnim od navještaja, da upozna koja je to metanoete, mijenjajte se. Dakle, nije dosta reći ja vjerujem u Boga. Ne, živiš li s Bogom? Da li ti, jesam li ja njegov učenik ili
on mora napravo povremeno slušati samo mene. Znači, tu sigurno treba jedan obrat se dogoditi u svakom čovjeku i zato kad Isus započne svoje javno djelovanje, počinje obratite se i vjerujte radosna vijest. Isus donosi snagu po kojoj mi možemo mijenjati svijet. Da li se svijet oko nas mijenja? Da li mi živimo tako da se to vidi po plodovima, da smo mi na strani tog kraljevstva? To uvijek nekako drugi prepoznaju, ali mi sami prepoznajemo. Znači, nemoguće ostati, ne mijenjati se, a da nam život bude, da budemo sveti. Svetost je jedna stalna preobrazba čovjeka u boljeg i boljeg i boljeg čovjeka. I ne možemo onda iz svega ovoga što ste rekli prihvatiti ove podjele svjetovno, crkveno, razdvajanje čovjeka od, odnosno vjernika od svega ostaloga što čini život. Pa ja mislim da je to jedna suvremena šizma ili mogli bi reći šizofrenija, taj pokušaj podijeljenosti. Ili danas da kažemo ovo je važno, a ovo je moja privatna stvarnost. Od ovoga živim, a ovo je moje duhovne potrebe. Dakle, to isto kao da bi rekli, zrak je moja privatna stvar koju dišem. Pa od zraka živi moje tijelo, a duhovni život živi od Boga koji mi je dao duhovnu dušu. Ako Isus Krist ima potrebu postati čovjek, onda mora to što je on donio biti jako važno za život nas koji smo kršćani. Ali očito i čovjek uopće ne poznaje sebe. Dakle, čovjek je sebi nepoznanica ako ne poznaje svoj izvor. Prema tome, svaki čovjek, znao on to ili ne znao, živi od svog izvora, a to je stvoritelj. Prema tome, pomoći čovjeku, znanstveno pomoći, mogli bi reći danas kršćanima i svakom čovjeku, da upozna ono što nije nastalo, ono što, a drži, sve nas drži u postojanju. Prema tome, tko to drži svemir? Tko drži energije koje nas okružuju? A sve ih mi koristimo. Mi smo ovdje došli u ovaj svijet kao gosti, ali to svijet nije koji smo mi stvorili. Mi nismo stvorili ni biološke, ni kemijske, ni ne znam, fizikalne zakone, a svi ih koristimo. Čiji su to zakoni? Zapravo, prava znanost bi uvijek trebala postavljati pitanje u čijoj smo mi to, na čijem smo mi to imanju? Koji to zakoni su tu, mi se njima služimo, oni po njima živimo, a otkud oni? Zapravo, to je taj dio, mogli bi reći, inteligencija od ozgor nam nedostaje na našim sveučilištima, u našim školama, jer nije dosta imati znanja koja primjenjujemo da bi civilizacija bila unapređena, nego potrebna je i mudrost da vidimo odakle to dolazi i kud to vodi. Inače ćemo postati ovisnici. Inače će nešto nama upravljati, a ne mi svijetom. Jer smo mi stvoreni da mi upravljamo, da mi budemo suradnici sa stvoriteljem, da izgrađujemo svijet. Čovjek je suradnik, čovjek ima svijest. Dakle, druge stvarnosti, ne mogu biljke i životinje, one ovise o čovjeku. Svijet, možemo reći, sve što je stvoreno nekako čeka na to kakav će biti čovjek. Prema tome, ta podijeljenost kao da je duhovno područje nekako samo religiozno područje u koje se ja sakrijem da bi ja negdje preživio, to je ono što su nam pregovarali s pravom marksisti, da je to bijeg. Mi nismo stvoreni za bijeg. Mi smo ljudi koji usred života žive punim plućima. Prema tome, svjesni, naravno da mi nemamo ambiciju kršćani pretvarati sve ljude. Mi smo kvasac u tijelu. Mi smo svjetiljke upaljene, samo jako važno da ne budemo bez ulja u njima. O ulju, odnosno onome što nam je potrebno da bi shvatili i ovu antropološku dimenziju o kojoj je profesor Ivančić govorio i sve ono što je on stavio u začetke i oko toga puno, puno radio, ostavio evo svima vama u zajednici Molitva i riječ. Reći će nam nešto više i Silva Vrdoljak, mentorica u hagioterapiji zajednice Molitva i riječ. Hvaljen Isus i Marija, drago mi je što vas mogu pozdraviti u ovoj emisiji. Evo, hvala Isus i Marija i vama i srdačan pozdrav i svim gledateljima Laudato televizije. Govorimo dakle o svim ovim plodovima i svemu onome što smo shvatili, a što i nismo shvatili, način na koji živimo kao vjernici i koliko smo se u cijeloj ovoj krizi doista probudili ili smo se sveli samo za ono traženje pomoći što se tiče našeg tjelesnog zdravlja, nekih dobrobiti, kako bi nam bilo lakše proći kroz sve ove krizne situacije. Kako biste vi za početak prokomentirali? Jesmo li budni ili ne? Pa ja mislim da je današnji suvremeni čovjek, dakle naročito u ovo vrijeme
razvijene tehnologije, dakle tehnološkog napretka, nekako svejedno s ovim kriznim situacijama on traži točnu jednu informaciju o sebi kao čovjeku. Jer ga jednostavno iskustvo vlastitog bića, znači njegova možda ugroženost ili možda neke njegove sposobnosti, jednostavno ga, ja bih rekla, tjeraju i gura da to iskustvo, dakle vlastitih sposobnosti, ali iskustvo vlastitih slabosti, nemoći, strahova, tjeskoba i svega što se danas događa, dovodi ga upravo do tog iskustva da mora potražiti izlaz u svojoj nekoj situaciji. Zato bih rekla, mnogi su još uvijek, ja bih rekla, kao negdje zatrti tom istinom o sebi, udaljili su se te istine o sebi kao čovjeku i možda problem ih tjera upravo, kao što sam rekla, da počinju ponovno to otkrivati. Ono što je u tom cijelom današnjem suvremenom svijetu i sadašnjoj situaciji bitno reći, to je da smo upravo, evo, i preko hagioterapije, dakle jednostavno antropološko-duhovnom pristupa čovjeku, pozvani smo upravo da tim našim suvremenicima pomognemo upravo upoznati znanstvenu istinu o čovjeku, to znači o sebi. I kako bi, nekako bi im na taj način pokazali sasvim jednu novu perspektivu, jer taj antropološki duhovni aspekt želi pružiti, znači, novu snažnu pomoć u novostima i otkriću cjelovitosti čovjeka. A to je da u središtu svih ljudi, znači svakog čovjeka, upravo to antropološko čovjekovo područje koje, evo, koje smo mi primili od samog stvoritelja, znači od samog Boga, i koji je naš profesor Ivančić, evo, prozvao kao jedan organizam te duhovne duše. Te naše sposobnosti duhovne duše mogu biti djelotvorne, efikasne, kako upravo oslobađanju od zla, od, ne znam, strahova, tjeskoba, ovisnosti, nemoći itd., ali isto tako i u napredovanju dobro. I moje iskustvo, evo, i rada s ljudima, da nekako kad ljudi uvide da ispred sebe imaju jednu novu perspektivu, stvara im potpuno jednu i drugačiju stvarnost života, nego kad ju zapravo ne vidiš, odnosno kad vidiš samo ono zemaljsko, ono psihofizičko. I zbog toga, ja bih rekla, naša iskustva i moja su iskustva kad im tako negdje posredujemo tu ispravnu, kažem, sliku o sebi, kao da ljudi doživljavaju da dobivaju jednu novu priliku za jedan novi život. Evo, tako bih rekla da mnogi još uvijek su možda pospani, ali da sigurno život svakog dovede u to pitanje da si postavi ono stvarno od kojom. Dakle, svjesni smo da kroz ove situacije, odnosno pokazale su nam da mi zapravo kao vjernici nismo baš spremni na njih. Dakle, stres, panika, dezorijentacija, ako su nas pogodile, onda definitivno nam je to pokazatelj da imamo što raditi na sebi. Ma tako je, jer evo, kao što Ivan Pavao II. Naglasio u svom dijelu, ono, dakle, Crkva u Europi govori, dakle, kao da se širi, kao što sam rekla, mentalitet antropologije bez Boga iz Krista. Iz toga se upravo rađaju. Ja bih rekla da je čovjek izgubio samog sebe, izgubio tako temeljne istine o sebi, zapravo je napustio Boga. Zaboravio je upravo da je kršćanstvo stvorilo Europu i sve ono što je, dakle, ona dala i ono dalo, dakle, upravo svakom čovjeku. I zato te samoće, podjele, ne znam, suprotstavljanja, sve više vode do egocentrizma, zatim buđenja nekakvog jedne napetosti, krize obitelji, braka. Evo, čovjek bi jednom riječu rekli kao da je ispod svog središta i kao da je dezorijentiran. I zbog toga ta nužnost, ja bih rekla, te duboke svijesti da upoznamo sebe, dakle, i da krenemo od sebe samih, da ne krivimo više, dakle, sve situacije koje se događaju oko nas, to je jedan, ja bih rekla, nužan
proces i našeg sazrijevanja i svijesti zapravo i tko smo mi i kao kršćani vjernici. Dakle, kršćanina upoznaje svoje dostojanstvo, svoj identitet. Što nam je činiti? Dakle, koji bi bili potrebni koraci za svakoga od nas tko se naziva vjernikom? Koji su koraci? Pa prvo da moramo razumjeti da je čovjek prvenstveno, kao što smo rekli, duhovna duša, oduhovljena duša. Da čovjek kao takav sa svojim identitetom mora znati da imate četiri životne razine. Biološku, psihološku, antropološku, duhovnu i teološku razinu. I svaka razina je dakle bitna. Mi to moramo razlikovati, a ne dijeliti dakle, u čovjeku. I mislim da čovjeku treba pomoći da dođe do svog antropološkog zdravlja, ozdravljenja. A znači, to je ono što je naš profesor govorio, stvarno je nužno razvijati tu, ja bih rekla, antropološku, dakle, pomoć čovjeku, antropološku medicinu, jer to suvremena znanstvena otkrića jasno pokazuju. Nužnost takvog jednog ozdravljenja, takve medicine koja neće ozdravljati nešto na čovjeku, nego baš samog čovjeka. Jer kao što sam rekla, čovjek je danas duboko antropološki, a to znači ukoliko je baš čovjek u temelju ugrožen. I on može biti zdrav samo ukoliko se drži fizikalni, biološki, moralni zakona. I kad god radi protiv njih, čovjek prvenstveno sebe ubija. I danas je to jasna istina, ne samo na materijalnom, biološkom području, nego i na tom antropološkom. Evo, to pokazuju neuroznanstvenici. Dalje, da svaka riječ, misao, dakle, dobra, uzdravljaju taj naš mozak. Evo, dalje, ustanovljuje se danas da mi imamo i tu temeljnu funkciju, modul Bog. Znači, Frankl otkriva da je u našoj posjesti Bog i duhovni substrat. Znači da je čovjek teško bolestan ukoliko ne surađuje s Bogom. Ali dalje, Jores otkriva da su uzroci sve do 70% psihofizičkih bolesti upravo na tom antropološkom području i tako dalje. Da ne govorimo o priči epigenetike. I znači, hagioterapija kao takva, evo, koju temeljio profesor, baš smo otkrili da je budućnost upravo zdravog čovjeka na toj antropološkoj razini. A znači, što to znači? Da su temeljni principi antropološko-duhovnog zdravlja i njezina bit je u otkriću, da je zapravo taj apsolutni duh, bitak, postojanje, Bog, stvoritelj, jedan, dobar, istinit i ljepota. Te da smo mi zdravi kada se držimo tih kvaliteta, jel' mi kažemo transcendentala. Znači, što bi to bilo ako ne poštujemo zakone ljubavi i nježnosti? Šta nam odrastaju nam fizički, psihički, duhovno bolesni ljudi? Ako ne poštujemo, ne znam, zakonitosti braka, rađanja, nastaju generacije agresivnih i depresivnih ljudi, pogotovo mladih ljudi koji su skloni besmislu i tako ovisnici i tako dalje. Ako činimo, ne znam, nepravdu, onda ispunjavamo nekako jedni druge ogorčenošću, krivicama, agresivnošću, pa tako nastaju i ratovi. Zatim, ako ne poštujemo zakone, ove naše, znači, državne zakone, onda opet stvaramo i sijemo strah, stvaramo zatvore i sve ostalo. Evo, ako vidim, ako nema istinskog zajedništva, tada ja i svi ljudi se osjećaju bespomoćno, bezvrijeđeni, strahu i krivici. A da ne kažem, ako nismo u kontaktu s Bogom, nemamo, znači, nikoga ko bi bio na našoj strani, kome se možemo uteći, ko je jači zapravo svakog zla, ko može uništiti našu krivicu, zaštititi ih od zlih, ne znam, nepoznatih sila i tako dalje. Evo, tu je, zato bih rekla, jer stvoritelj, Bog kao apsolutni bitak, dakle spoznaje i filozofije, teologije, on može i hoće spasiti čovjeka, čovječanstvo. Ali sad smo mi na redu, znači ako mu se mi otvorimo i ako mu povjerujemo. To bi znači, nekako... bit je bi bila upravo pomoći čovjeku da povjeruje u dobro. U temelju, dakle u temelje svoga postojanja. I također otkrivaju mu se tako i znanstvene istine, pokazuju te sposobnosti, njegove duhovne dimenzije i dovodi do otkrića samog stvoritelja, prijatelja čovjeka i svijeta.
I znači jasno se time pokazuje da postoji, ja bih rekla, jedan put u slobodu i jedan novi život. Znači, šta nam je činiti? Obrat. Vraćanje prirodnog, duhovnog, moralnog zakona u njegovu prirodnu funkciju. Znači, jer moralna teologija i dokumenti crkve, znači, nazivaju ta prirodni, moralni zakon vječnim zakonom. Ne samo zato što je vječnosti, nego je on substancijalno negdje bitan za nas. Dakle, jer je Bogu sve stvoreno utisnuto u jednu zakonitost koja se zove čini dobro, a ne čini zlo. Evo. I tu smo Dakle, temeljna terapija, dakle, taj obrat, vraćanje prirodnog, duhovnog, moralnog zakona, dakle, sigurno i samog čovjeka kao takvog. Ovime smo zapravo i došli do tog određenog zaključka kada se pitamo što nam je činiti. Evo, hvala vam najljepša na ovom javljanju i na ovom objašnjenju. I na svemu što čime ste nas zapravo potaknuli da malo dublje proniknemo u sami sebe i potražimo odgovore na pravim mjestima. Hvala i vama. Svako i vam dobro i srdačan pozdrav. Evo, dakle, Bog nam je sve dao odgovori, odnosno sljedeći korak je na nama, kao što je rekla gospođa Vrdoljak, napraviti taj potez koji prvenstveno opet nama pomaže da živimo bolje i da ostanemo na dobrom putu, da doživimo svoj zapravo boljitak, procvat i taj susret s Bogom koji nam je toliko potreban, koji zapravo na kraju puta svako od nas zapravo tome čezne kada traži brojne odgovore. Kao što smo rekli na početku, nekada su to manji problemi, nekad malo veći, ali to je zapravo samo površina svega onoga što je unutra u nama. Točno. Zato će profesor nama reći, moramo na sve moguće načine unijeti u društvo informacije. I ovo je jedan prilika i evo, zahvaljujemo našoj obiteljskoj televiziji, Laudato televiziji, da imamo priliku ovim stvarima govoriti. Jer mi mnoge stvari, ne da smo zločesti, nego smo i u neznanju. Jer ako ne posredujemo cjelovitu istinu, ako ne posredujemo tu cjelovitu istinu, istina je nekako promatrana od ozdo, a ovo je istina koju govorimo, istina od ozgo. Jer filozofija, humanistička znanost, teologija, objava, to su informacije. Te informacije mi možemo reći, joj, to nije znanost, to nije mjerljivo, reći neki znanstvenici. Ali to se na iskustvu vidi. To se sekundarni procesi čovjeka koji ispravno misli vide se kao pozitivni rezultati. I tako da će neuroznanstvenik, istraživač mozga Kandel reći, ja započinjem znanost o duhu. Bez duha je dalje nemoguće razumjeti znanost, uopće je nemoguće razumjeti svijet. Tako da, evo, ovo što je naša Silva govorila sada, zapravo, to je to jedno čitavo područje gdje neuroznanstvenici koji istražuju cijeli život mozak pokazuju tako jasno. Osoba je nezamjenjiva. Ja kad pitam djecu koju radim s djecom, odakle izvire misao, znate kako mi daju izvrsne odgovore? Kažu iz mozga i iz duha, iz duše. Odakle izvire, dakle, ta duhovna inteligencija? Pa ne samo iz mozga, kako bi naša materijalna nekakva stvarnost htjela reći, nego iz osobe. Prema tome, sve to stavljeno, osoba sve okuplja ove sposobnosti koje mi imamo u toj takozvanoj svojoj duhovnoj dimenziji. Ako ne poznajemo tu duhovnu dimenziju, znanstveno, racionalno ako je ne poznajemo, mi ćemo od naše religioznosti praviti kič. A to nije dostojno čovjeka, to nije dostojno ni nas, to nije dostojno Isusa Krista. Kad gledam kako Isus Krist bio dostojanstven, otmjena istovremeno tako bliz patnicima, ljudima, družio se sa ovima, sa onima, sa odbačenima, nikoga nije prezreo. Prema tome, ta duhovna dimenzija je zapravo jedan način, jedno svjetlo da ja razumijem svakog čovjeka koji je pao. Na što? Pao je na razinu gdje ne vidi. Na racionalnoj razini se može dogoditi samo ateizam. Na duhovnoj razini nema ateizma. Na duhovnoj razini onda postoje stranputice jer ljudi traže i tu ljude ne smijemo suditi zato što traže. Ljudi traže rješenja iz svog besmisla. Znači, čovjek je svrhovito usmjeren, teleološki rekli bi. Znači, da otkrije svrhu zašto se isplati živjeti. Zato će Viktor Frankl reći, mladi imaju od čega živjeti, sva istraživanja to pokazuju, ali nemaju za što, zato se ubijaju. Tako da možemo reći, taj smisao
koji čovjek ima potrebu pronaći, otkriti, je nešto, nešto čak u hrvatskom jeziku ima tako lijepa logičnost. Misao koja je ugrađena u mene. Znači, čijom sam ja mišlju satkan? Otkriti onoga koji je zapravo čija sam ja misao. Evo, to je ono što i filozofski, i antropološki, i neuroznanstveno. I ako hoćemo, mi nismo samo... Znate, nama tehnologija služi, ali mi nismo stvoreni da bi mi bili poslužitelji ili nekakvi privjesci tehnologijama. O ne, mi stvaramo tehnologije. I čovjek sigurno primjenjujući fizikalne zakone će razvijati dalje svijet. Ali on mora biti gospodar, a ne da nešto njime upravlja. Ne može upravljati nešto što stvara patnju čovjeku. Ne može hedonizam biti smisao čovjekovog života. Pa mi odavde odlazimo, mi smo ovdje gosti. Mi smo tu tako malo i kratko. Ovdje se samo pokazuje da li smo odabrali ono što je vrhunsko, što nas, da se ne moramo bojati svog odlaska. Jer ljudi se plaše od, upravo toga da će morati položiti račun kako su živjeli. Prema tome, ne možemo osuđivati nijednog devijantnog čovjeka, ali svakom čovjeku smo pozvani pomoći. I to ne tako da ga popravljamo, nego da mu dademo perspektivu. Evo, to je bit, mogli bi reći, rada u hagioterapiji. Donijeti zdravlje, a ne ljude moralizirati nad ljudima. O ne, to nemamo pravo. To je nama profesor baš pokazao jako, jako do kraja. A u osnovu tako je živio. Ali tako žive duhovni ljudi, jer nismo možda rekli hagios, to je ono sveto u čovjeku. Znači, čime se to liječi? Svetim. Onim vrhunskim. Čovjeka nemamo pravo profanizirati. U svakom čovjeku je to nutarnje svetinja. A danas mi svjedoci da profaniziramo početak i kraj čovjekov, a pa onda i središte, i sredinu njegovih dana. Tako da slušajući nas to sa svih strana, nekako se ponekad i ulovimo u te mreže. Ali evo, drago mi je da smo imali priliku čuti i od vas i od naših gošći koje su se uključile telefonski ove poticajne i lijepe poruke i iz vlastitog iskustva sve ono što zapravo možemo i sami na neki način pokušati doživjeti i taj pravi put kojim trebamo svi zajedno krenuti, probuditi se, biti budni, ne dati se uloviti na nekakve zamke ili sa strane neke doskočice u smislu življenja svojih vjerskih, odnosno duhovnih života u vlastita četiri zida. Hvala vam lijepa na ovom gostovanju. Evo, i drago mi je da ste nam mogli doći. Hvala vama što ste nam omogućili, što zbilja tehnologije nam omogućuju da mi možemo doći do brojnih ljudi. Evo, na zajednica Molitve riječ često na našim stranicama možete, poštovani gledatelji, pronaći informacije o seminarima koji su online. Tako da iz svojih kuća, dok nekako ne možemo se okupljati u većim skupinama, znali se, nedavno smo imali 5 istovremeno seminara takvih evangelizacijskih. Pa evo, na ovaj način. I web stranica i Facebook stranica zajednice Molitva i riječ. Dakle, seminari se održavaju, susreti se održavaju, hagioterapija je također prisutna i dalje i telefonski i ponekad čak i uživo, individualno, ovisi o potrebama. Ali evo, spomenuli smo gdje možete pronaći sve informacije. Hvala vam još jednom i svako vam dobro u budućem radu. I vama također i pozdrav našim dragim gledateljima. A mi ćemo, dragi gledatelji, sada pogledati i kratki pregled dana. Zagrebački pomoćni biskup Monsignor Ivan Šaško predslavio je svetu misu za sve poginule hrvatske branitelje i žrtve Vukovara, Škabrnje i domovine Hrvatske u župnoj crkvi Svete Mati Slobode. Monsignor Šaško u propovjedi se posebno dotakao pojma smisla i spomena na žrtvu. Mi u crkvi nemamo dane sjećanja, nego spomendane iz dva razloga. Prvi je taj što je u spomen uključen Bog. Drugi je razlog taj što je spomen institucionalizirano sjećanje. Sjećanje koje je obredno oblikovano u užemu ili širem obliku, obiteljski, društveno, nacionalno. Spomen povezuje prošlost, sadašnjost i budućnost, jer zbog i radi čega slavimo spomen u društvu, u narodu, u državi, koji su za nas vjernike osobita prigoda za molitvu
za domovinu. Slavimo spomen jer on čuva smisao, vraća na smisao, promiče smisao. U crkvi Sveta Mati Slobode čuva se spomen na mnoge žrtve domovinskog rata kako se njihovo polaganje života za domovinu ne bi nikada zaboravilo. Tog spomena dotakao se u svom obraćanju okupljenima i don Damir Stojić. Biskup Ivan je spomenuo da iza oltara postoji naš kenotaf gdje imamo isklesana imena naših hrvatskih branitelja, 15.841. Ja bih istaknuo samo jednog branitelja. Naime, ima jedan Ivan Marić, 23 godine. Tko je on? Napravio sam jednu analizu svih naših branitelja i saznao sam da ime koje se najčešće spominje među poginulim hrvatskim braniteljima je upravo Ivan. A prezime koje se najčešće ponavlja je Marić. A kad smo napravili jednu analizu prosječne dobi poginulog hrvatskog branitelja, to je 23 godine. Toliko mladosti je izgubljeno tijekom obrane hrvatske domovine. Dio svoje mladosti za slobodnu Hrvatsku dao je i Miodrag Demo, koji je s nama podijelio svoje osjećaje koje su ovih dana prisutni u njegovom srcu. Danas se osjeća i slave i ponosa i velike tuge prema hrvatskom narodu. Zašto? Zato što hrvatski se narod prisjeća današnjega dana, najbrutalnijega dana u hrvatskoj povijesti novoj, koji je ostavio toliki trag u ljudskim srcima, u narodu. Taj spomendan, po novom kako se zove, ja bih rekao da je to dan koji je hrvatska država pucala u njeno srce. Mnogi Hrvatsku nisu nikada htjeli i pucali su na njezinu slobodu i svih oružja. Ipak hrvatski narod se uvijek iznova pokazao jakim i čvrstim onda kada je to bilo najpotrebnije, a spomen na sve žrtve i istina o domovinskom ratu vjerno će ostati sačuvani za buduće generacije. U župnoj crkvi Svetog Roka u Bosanskoj Gradiški obilježena je 16. obljetnica nasilničke mučeničke smrti domaćeg župnika monsinjora Kazimira Višatickog. Osim domaćeg župnika Tomislava Topića, koncelebrirala su i rođena braća ubijenog župnika Kazimira. Uvodeći u misno slavlje, banjalučki biskup Franjo Komarica podsjetio je nazočne na moralnu obvezu biskupije i župnih zajednica, a to je sjećati se o molitvama svojih ubijenih župnika i drugih nevino stradalih župljana. Pozvao je sve okupljene da se osim za župnika Kazimira pomole i za sve druge ubijene i nestale iz tri njegove župe. Po završetku svete mise, biskup Komarica se zajedno sa svećenicima i svima ostalima pred spomen pločom na ulazu u župnu kuću pomolio za pokojnog župnika i sve pokojne župljane. Ponovno pronaći nadu i solidarnost naslov je poruke Vijeća biskupske konferencije Europske unije europskim institucijama i državama članicama. U poruci se navodi kako Katolička crkva u Europskoj uniji želi uputiti poruku nade i apel na solidarnost europskim institucijama i državama članicama u ovoj krizi koja nas je sve zahvatila. Pandemija koja nas je mučila ovih posljednjih mjeseci poljuljala je mnoge naše sigurnosti i otkrila našu ranjivost i međuovisnost. Ova je kriza duhovna prilika za obraćenje. Ne smijemo jednostavno posvetiti sve svoje napore u vraćanju u staru normalnost, nego moramo iskoristiti ovu krizu da ostvarimo radikalne promjene na bolje. O nama ovisi hoće li svijet biti bolji ili gori, hoćemo li iz ove krize izaći ojačani u solidarnosti ili ne, stoji u poruci Vijeća. I bilo je to sve u ovoj emisiji. Vjerujem da ćete i dalje ostati uz program Laudato televizije. Hvala vam na pozornosti i srdačan pozdrav.